premijera Andreja Plenkovića koji je izjavio da je zapanjen da se Laura Kovesi, europska tužiteljica, usudila komentirati i slati poruke hrvatskoj vladi. Tijekom ekspresa donosi i novu priču o tome kako se namještalo, ajmo reći, poslove obnove Zagreba. Kako to komentirate? Mislite li da ima vlada pravo odlučivati ili reći tko je nadležan u određenom postupku ili bio ili... Ja ću vam reći to ovako. Ako odvjetnici, ako sudbena vlast, ako bilo koji istražitelj ili bilo koji organ reda nema tu neovisnost da prozove ako treba i samoga premijera, onda u kakvoj mi to državi živimo. Znači, poanta je da vi imate određenu izvršnu vlast, zakonodavnu vlast i sudbenu vlast i da imate organe reda koji mogu raditi neovisno. Da, oni mogu imati možda ministra iz vladajuće većine, ali ti svi organi reda, a pogotovo europski istražitelji, oni trebaju reagirati neovisno. Pa ako je i premijer ukrao određeni novac, on treba biti zatvoren. I ja definitivno mogu reći samo da me takva izjava može samo konsternirati. Znači, ne možete vi sad prozivati europsku tužiteljicu ili bilo koga ko vam hoće provjeriti kako se troši europski novac. Znači, u europski budžet ulažu hrvatski građani, ali ulažu i ostali porezni obveznici Europe, znači iz drugih država. Pa naravno da ti ljudi žele vidjeti kako se taj novac koji oni ulažu u tu zajedničku kasu, kako se taj novac troši u jednoj Hrvatskoj. I ako se on troši nepravilno, pa naravno da ćete morati vratiti, a osobe koje su za to krive će morati odgovarati. To je sasvim normalno.